Dobro jutro. Moje ime je Sara Kozadra. Učenica sam 7. razreda osnovne škole Vladislav Skarić. Dobro jutro. Moje ime je Iman Kozadra. Učenica sam 9. razreda osnovne škole Vladislav Skarić. Za danas smo vam pripremile dvije recitacije o našoj dragoj domovini Bosni i Hercegovini. Moja domovina. Moja domovina se zove Bosna i Hercegovina. Lijepa je i prkosna, malena, ali velikog srca, otvorenog prema svima. U njoj sunce najljepše sja. U njoj žive dobri ljudi, vrijedni, časni i pošteni. U njoj teku najljepše rijeke, Una, Neretva, Sana i Drina. U njoj se pravi i jede najbolja hrana. Zemlja je sadaha, kraljeva i banova. Zemlja je starih gradova i zato volim te srcem svim. Moja duša si moj najljepši san. Bosna je moja jedina domovina. U njoj se najljepše sunce rađa i krase najljepše planine. I teku najljepše rijeke, Una, Sava, Drina, Bosna i Neretva. U mojoj domovini Bosni žive dobri plemeniti ljudi. U njoj me najljepši cvrkur ptica budi. U baži cvjeta najljepši cvijeće. Bosna je za mene cijeli svijet. Bosna je zemlja u kojoj se najljepša pjesma pjeva. Pjesma čežnje, ljubavnog žara, ljubavnog jara. Bez odaha ne živi Bosanac i kad u svijetu živi kao stranac. Bosna je jako mala, za mene najveća. Zemlja u kojoj ću se ostvariti svi moje snovi. Zemlja moje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. I zato ustani kad joj spomeniš ime, jer Bosna je zemlja vrijedna poštovanja. Hvala vam na pažnji. Ovo je bio naš mali doprinos povodom rođendana naše Bosne i Hercegovine. Doviđenja. Doviđenja.